Riječ je o projektu zelenih intermodalnih rješenja za jadranske luke i zračne luke koji je financiran europskim novcem ukupne vrijednosti preko 2 milijuna eura. Naš je cilj da kroz ovaj projekt, on je, ima simboličan učinak na sustav zaštite okoliša u cjelini, s obzirom se radi o smanjenju emisije štetnih plinova, upotrebom onih sredstava i opreme koji koriste obnovljive izvore energije, kao što su električna vozila, i Lučka uprava Dubrovnik će kroz ovaj projekt nastojati osigurati jedno vozilo električni pogon tipa Smart i tri bicikle električni pogon. U sklopu projekta bit će napravljene detaljne studije analize utjecaja na okoliš svih projektnih partnera. Analizirat će se i postojeći načini povezivanja morskih i zračnih luka. Sa ciljem nalaženja tehnoloških rješenja što učinkovitijeg prijevoza i što većeg smanjenja CO2 emisije u okoliš. Mi ćemo nabaviti dva električna vozila i 15 električnih bicikla u sklopu AdriGreen projekta. Direktiva Europske unije je smanjenje štetnih plinova kako bi se smanjile negativne klimatske promjene, a iz Lučke uprave Dubrovnik iznijeli su razloge pristupanja AdriGreen projektu. U prvom redu to je jačanje institucionalnih kapaciteta Lučke uprave Dubrovnik za rad sa EU projektima, odnosno povlačenje bespovratnih sredstava. Jednako tako stjecanje novih znanja, iskustava i vještina i težnje za stalnim usavršavanjem i obrazovanjem u pogledu rada na EU projektima. Ovo je ujedno treći zajednički projekt Lučke uprave Dubrovnik i Zračne luke Dubrovnik.